Lijep pozdrav, evo nas u drugom videu u kojem rješavamo linearni trend, došli smo do C dijela zadatka. Na temelju koeficijenta determinacije procijenite reprezentativnost dobivenog trend modela. Reprezentativnost to je naš R na kvadrat. Prvo ćemo ga prepisati. R na kvadrat je 0,8735. A na ovom ovdje PDF dokumentu imate lijepo kako se interpretira reprezentativnost, pa sam to iskopirao. Dakle, R na kvadrat je 0,8735 ili u postocima 87,35%, dakle pomnožim sa 100. Čega? Što mi promatramo? Mi promatramo pravilne, odnosno periodične promjene y. Što je nama y? Y je broj proizvoda, dakle broja proizvoda. Objašnjeno je linearnim ili eksponencijalnim. Mi smo imali linearni model, dakle linearni trend model. Evo ga, to je to. U D zadatku nas pita, na temelju dobivenog linearnog trenda procijenite koliku proizvodnju možemo očekivati 2010. Kao što vidimo, od 1993. do 2000. broj komada proizvoda je rastao sa 325 na 460 tisuća. Ja bih rekao da će do 2010. narast na više od 600 tisuća komada, pa možda čak i na 700 tisuća. Međutim, mi možemo to točno procijeniti koristeći našu jednadžbu. Tako da, znamo koliki je x, x u godine, ali 2010. godine koliki je bio x? Nije, ne smijem ubaciti umjesto x-a 2010. Zašto? 93. je nulta. Koliko je prošlo od 93. do 2010. Vrlo jednostavno, izračunam. Uđem u bilo koju ćeliju i upišem. Jednako je 2010 minus 1993, dobijem 17. Dakle, za x ću uvrstiti 17. Prepisao sam formulu da mi bude blizu i sad upisujem, ali krećem od znaka jednako. Dakle, jednako je 16,25 puta x mi je 17 plus 326,25. I dobit ću y. Y dakle predstavlja broj komada proizvoda u tisućama. I dobio sam 602,5. Dobro. Na koliko decimala bi bilo najbolje ovaj broj zaokružiti? Na 3. Zašto? Zato što je ovo broj komada proizvoda u tisućama. Pa vidimo, igramo se malo s nulicama i to je to. Dakle, ako se ovakav trend nastavi, 2010. možemo očekivati 602.500 komada proizvoda. Evo, to smo zapisali. Da vidimo sad dalje. E zadatak. Na temelju linearnog trenda procijenite godišnje količine proizvodnje za razdoblje od 2001. do 2005. Dakle, sa tih mogu na isti način kao za ovu 2010. Samo za 5 godina izračunati procjenu proizvodnje. Sad ću vam pokazati drugi način. Tako da nadopunim ovu tablicu. Kako? Prvo, nema mjesta. Treba mi nadopuniti sve do 2005. Mogu umetniti nekoliko praznih redaka. Pogledajte, označim ovaj 10. i još nekoliko. Desni klik, insert. I koliko sam redaka označio, toliko sam ja novih redaka dobio. Znači, moram sve proširiti do 2005. Označim zadnje dvije godine, dođem u donji desni kut i proširim do 2005. Također je ovo x, redni broj razdoblja, također. I što sad činim? Pazite, dakle, prognoziram 5 sljedećih podataka. Označim svih 5 ćelija, u svih 5 istovremeno upisujem. Znači, više ništa ne klikam, pišem jednako je, linearna prognoza je trend, TRND, otvorim zagradu. Pogledajte što mi piše ovdje. Known y, poznati y. Dakle, evo poznati y od 325 do 460, označim, točka zarez. Sad mi je boldano poznati x-evi. X-evi su redni brojevi razdoblja, dakle od 0. do 7. Poznati x-evi, zato što je od 0. do 7. godine mi je poznata proizvodnja. A sad novi x-evi, od 8 do 12. Zatvorim zagradu i ne Enter, nego držeći Ctrl i Shift, kliknem Enter. I sad sam dobio proizvodnju u tisućama komada, naravno prognozu proizvodnje od 2001. do 2005. Budući da se radi o tisućama komada, meni bi bilo lijepo da to ide na 3 decimale. Evo ga. Obojat ću podlogu s nekom bojom, tako da se zna da je ovo prognoza, a da su ovo zaista stvarni podaci. Evo, ovo ovdje je E, dio zadatka, upisat ću slovo E i to je to. Evo, riješili smo zadatak sa linearnim trendom. Hvala što ste gledali ovaj video.